Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Jupiter u ribama. Ulazak Jupitera u znak riba je izuzetno lijepa i pozitivna vijest. Jupiter će boraviti u znaku riba od 29.12.2021. do 11.05.2022. Nakon toga ponovo će boraviti u ribama od 28.10.2022. do 20.12.2022. Ulazak Jupitera u znak riba je izuzetno lijepa i pozitivna vijest. Jupiter se vraća kući, odnosno ulazi u znak kojim vlada. Ono što ovaj Jupiterov tranzit kroz znak riba čini posebnim jeste što će 12. aprila 2022. godine napraviti konjunkciju sa Neptunom, koji je drugi vladar ovoga znaka. Ovo je važan historijski momenat, a mi ćemo biti svjedoci velikih dešavanja. Ulaskom Jupitera u znak riba vratit će nam se vjera, nada, optimizam. Ovo je prije svega jedno veliko duhovno putovanje, ali i putovanja u svakom smislu će biti. Konjukcija ove dvije planete donijeće inspiraciju za učenje, za putovanja, za duhovni razvoj, psihološki rast, potragu za znanjem i istinom, širim vidicima. Ekspanzija će biti u filmskoj industriji, medijima, televiziji, ali i u muzici, plesu, umjetnosti, religiji. Pojačan će biti idealizam, mašta, empatija, snovi i suosjećajnost. Na ličnom nivou donosi ekspanziju u onoj oblasti života u zavisnosti kroz koju kuću u našoj natalnoj karti prolazi. Ulaskom Jupitera u znak riba vratit će se optimizam, kao što smo rekli, vjera, nada u bolje. Vrijeme je za budućnost zasnovanu na vjeri i suosjećanju. Ovo je godina velike sreće, poslije svih dešavanja i izazova koje smo imali prethodne dvije godine. Pozitivan utjecaj ovog tranzita najviše će osjetiti same ribe, rakovi i škorpije kroz aspekt trigona, ali i bikovi i jarčevi kroz aspekt sekstila. Negativan utjecaj mogu osjetiti djevice kroz aspekt opozicije, kao i strilčevi i blizanci kroz aspekt kvadrata. Negativna dostojanstva Jupitera u znaku riba su sklonost pretjeranoj idealizaciji, pretjeranom predavanju čulnim uživanjima i zadovoljstvima, veliko maštanje i zanošenje nerealnim stvarima, kao i vjerovanje u velika čuda. Ali sa druge strane, vjerovanje koje Jupiter sam po sebi simbolizuje u znaku riba ipak može donijeti više dobrog nego štete, jer vjerovati u dobro znači zatvoriti vrata lošem i onemogućiti ga. Astrolog Dragana, obrada Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.